Kad je gradska blagajna stabilna, a još i bolje ako su u njoj prihodi daleko iznad rashoda, lakše se diše, privlače partneri, stječe povjerenje građana i ostvaruju novi iskoraci. Proračunska snaga Beliše ima stabilan pravac. Nakon 2022. kad su globalne nestabilnosti poljuljale stabilnost svake sredine, Belišće se ipak vratilo u utrku s jakim prihodima, osnaženo i potporama koje znaju obilno privlačiti. U 2023. godini smo imali, uspjeli ostvariti pozitivan rezultat za više od pola miliona eura i time u velikoj mjeri anulirati ono što nas je na određeni način na početku 2023. godine bilo opterećivalo. Ukupni prihodi su bili gotovo 12 miliona i 200 tisuća eura, rashodi su bili nešto manji od 11 miliona i 700 tisuća eura i sa jednim optimizmom, i to nam je vjetar u leđa i motivacija. Nastavljamo sa projektima u ovoj godini. A ti se projekti ostvaraju što iz gradske blagajne, što kroz EU izvore, što kroz mehanizam za oporavak i otpornost. Iz toga su izvora Belišću odobrena značajna sredstva kojima će se utvrditi kao rijetka sredina koja u svim mjestima ima sustav odvodnje i kanalizacije. Posebno mi je drago istaknuti da ćemo kroz ovaj projekt do kraja iduće godine, dakle 31.12.2025. kroz ove projekte vrijedniji od 8 miliona 200 tisuća eura riješiti i pitanje odvodnje za posljednja dva preostala prigradska naselja na području grada Beliša, to su Bocanjevci i Gorica Valpovačka, čime ćemo zaokružiti cjelinu. I nije, ne trebamo nikad to zaboraviti, nije baš previše lokalnih sredina i zajednica koje imaju kompletno riješeno pitanje odvodnje baš za sva naselja na svom području. Riješit će iz ovih izvora i sustav odvodnje vodoopskrbe do svetišta Svete Ane u Bistrincima te odvodnju na Starovalpovačkom putu. Hvala Hidrobilu, hvala svima koji su sudjelovali u pripremi te dokumentacije u Hidrobilu, naravno na čelu sa direktoricom, ali jednako tako ne bi bilo pošteno ne iskazati jednu veliku, veliku zahvalnost Hrvatskim vodama, kako VGO Osijek, tako na poseban način, evo na državnoj razini i resornom ministarstvu, što su ozbiljno razmotrili i prihvatili ove naše projekte. A ima i brojnih drugih projekata. Jedan od njih odnosi se na dogradnju vrtića Maslačak. Time se u Belišću prati interes za upisima, jer grad nastavlja pružati besplatnu vrtićku uslugu. I omogućiti jednu još veću razinu kvalitete predškolskog odgoja na području grada Beliša. Ne zaboravite, to uvijek treba isticati, kao i ukazivati na ono što uvijek možete poboljšati, tako treba, jer to motivirajuće treba djelovati i ukazivati na ono što su primjeri dobre prakse, a mi smo ponosni na činjenicu da u gradu Belišu je već znatan niz godina je i dječji vrtić i besplatan. U Belišću se i kroz druge razne aspekte trude oko razvoja sredine, ali i čuvanja izgrađene javne imovine. Zbog toga Belišće jeste grad s najviše postavljenih javnih kamera, njih čak 70. A u borbi protiv vandalizma upravo one imaju izvrsnog učinka. Rečeno je to između ostaloga i brojnih drugih tema na ovoj sjednici Gradskog vijeća Belišća.